Džesta rođeni. Evo nas u jednoj novoj e, klipnjači. Imam tu jedan mali ovaj papirić koji će mi pomoći samo da ovoga izložujem se dobrano znaš. Šta bi rekli? E, prije početka ovoga videa naravno. Pretplatite se, stisnite like, znači stisnite dislike, sve dok vam je još dozvoljeno, znate. Čekajte, e, kad ja dođem na vlast, će to onda što će biti? Neće više! nijednog youtubera biti u Hrvatskoj, zaboravite to. Nema više nijednoga. Jedino će moj kanal postojati, niko. Svako ko bude se pačeo nešto po YouTube, mada neće vam biti ni dozvoljeno, uopće nećete imati internet, zaboravite to. Ali svako ko se bude slučajno pačeo, pačeo u to, bit će uhapšen i najstrože sproveden u najstrožije zatvore. Naravno, vraćanje golog otoka je također u opticaju. Da počnemo kaže da ja dođem na vlast. Znači da ja budem vlast. Da pobijedim na izborima, da budem premijer. Kaki premijer? Nema premijer. Ja ću biti premijer, predsjednik, ministar svega. Znači nema ni ministara ni ničega. Ja, ja, jedan i jedini. Kako i na koji način do toga doći preko naroda? Naravno narod će mi dati punu podršku tako što će im lagat da ću sve njima dati. Na kraju će doći. <laughs> Vidjet ćete do čega. Da bi održali takvu vlast, potrebno je imati vojsku i policiju. Hajmo malo o vojski i policiji. Znači, čim dođeš na vlast, vojski i policiji uduplaš plaće. Uduplaš! Ma, tri puta više. Samo im bubneš tri puta veće plaće. Kupiš novu radnu odjeću, obuću, kupiš nove papovke vojsci, kupiš još dva, tri aviona nekaka iz Ukrajine raspadnuta, kupiš par pendreka novi policajcima, i tako, samo kažeš perinjaj. Znači, šta ja kažem, ko se buni, perinjaj, deri. Imaju ljudi kićme, jel' tako? Dok ima kičmi i pendrak ima što raditi, jel' tako? Tako je, normalno, kako će drugčije biti? E, da krenemo dalje. Ovo je, možete ishvatiti kao moj predizborni program, četiri godine imam sad pravo da se uh, pripremam ili kako, već, recimo, u tom... U tom vremenu ću se vratiti za Hrvatsku, nakon toga se mogu kandidirati, pa mogu fino svoj predizborni program iznuti ovako javno, što ne bi. Da krenemo. Prvo sa slobodom govora, da krenemo. Ima jedan naočit mladić, bio, pa recimo, moj politički uzor i dijamin. Ko, ko ne zna, nega fino nađe negdje na internetu, pa neka vidi šta on kaže. Kaže za slobodu govora. Kaže ovako sloboda govora je dozvoljena, naravno. Tako će biti kod mene, sloboda govora dozvoljena, ali za slobodu nakon govora ne jamčimo. Tako da, ha, mi, zvolite što bi se reklo. Radite što god hoćete. Internet, mediji, svi, televizija. Na televiziji ćete imati dva programa i to neće biti cijeli dan. Naravno, bit će od 4 do 6, s tim da će od 4 do 5 biti ovoga vijesti naravno političke gdje se ja krećem i tako to da narod vidi do 4 sata mu je radi šta drugo i od 5 do 6 ćemo uvesti opet kapelske kresove da se gleda fino šta ćete drugo poslije 6 treba ići pomus krave ovce koze ko šta ima jebi go o kupat se malo pod aparat koji ima kupatila ali kupatila ćemo malo ono ne može se sad bahati toliko sa vodom da svi imaju kupatila vratit ćemo to fino na tvorničke postavke jel tako Treba se ići kupat, spavat, sutra je novi radni dan. Radni dan počinje naravno od 4 sata ujutro. Kad prvi pjeto za kukuriće, hajmo na noge lagane. Treba zaradi za državu. Dalje, sljedeći potez će biti moja doživotna vladavina. Neće to izlaziti na nikakav referendum i nemam pojma šta. Taj referendum smo riješili već samim time što smo vojski i policiji. Šta? Dali tri puta veće plaće, nove Pendreke i nove papovke. Jel' tako? Znači, ko se bude bunio, ima kičmu, kičma, šta kičma, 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 kičma privlači novi pendrek, jel' tako? Ha! Znači, riješili smo, doživotna vladavina je moja. Nema tu niko ništa da se petlja, pakča, da trabunja nešto protiv mene ili nekakve gluposti. Dalje, školovanje. Školovanje. Nema kupovine više novih knjiga. To je jedan benefit koji će biti nakon od mene od srca. Znači, mora se sve pisat. Profesori moraju biti takvi i nastavnici da sve imaju u glavi. I oni vam zapravo tokom čitave godine govore vi pišete u bilježnica. I to je tako. Ne treba, nema čemu potreba kupovati knjige gluposti, bacat papir, šume, kad ja fine te šume mogu kasnije posjeći i prodat, ne znam, švedskoj, norveškoj, ovima koji imaju para. Jel' tako? Šta drugo? Kako je školovanje? Osam razreda, dovoljno. Brate mili, nakon osmog razreda, šta ti je? Šumarija, rudnik, nekak je tamo, ne znam, sklapanje, bojevi glava, to sve što možemo prodati, to treba ići raditi, treba raditi, treba raditi. Ne, sad se ti tu meni školovat, do, do, 30. godine se školuju, kaže ovo odvjetnik, kakav odvjetnik? Kakav odvjetnik? Ja ću biti sudac, porata, odvjetnik, sve. Vi se ništa ne trebate sekirati. Vaše radit. Radit i uživati. Naravno, slušat, pokorni biti. Bit će nam super. Plaće. Ovo je jedna široka tema o kojoj bi se mogao poseban video snimiti. Znači, plaće. E, momentalno, čim ja dođem na vlast, uvešćemo euro. Zašto? Zato što e, ja ne želim da mi izađemo iz Europske unije ili ne daj Bože šta. Ja želim da se mi zapetljamo duboko u analni otvor Europske unije. Znači, od Milja će me zvati Jazavac. Zašto Jazavac? Jazavac upravo iz toga razloga što Jazavac voli ulaziti u rupe. Jazavac voli rupe. Tako da ja ću se fino uvući u svaku poru analnog otvora Europske unije, da budem dobar, da budem ono, da me ni ne pitaju zapravo praktički za narod, ni ništa, nego samo da budem ono, ono, prihvaćen, prihvaćen. Zamislite kad čuju kaže Hrvatska, ono, Pff. A mi ćemo biti, kaka, kaka Švicarska, Njemačka, tamo neki Luksemburg, gluposti, mi ćemo biti tetraedar, Jel sam dobro rekao? Jesam. E, zabrana izlaska iz države do 30. godine. Znači, nema više gastarbajtera, nema više ovi koji kakvi izaslani radnika. Ne, ne, seri, kakav izaslani radnika. Znači, platili smo ti školovanje do osmog razreda osnovne škole. Od osmog razreda do 30. godine, ti, brajo moj, se moraš izjasniti nakon osmog razreda. Da li ti želiš iz države? Ako ti kažeš da, može, nema problema nikakvoga. Znači osmi razred se završava nekih 14 godina. Tvoje je da fino 15-16 godina sljedećih bez godišnjeg odmora, zapamti, odradiš u rudniku. Kad to odradiš, ti si, brate, mili, slobodan. Ti si svoje dao. Za tih 15 godina imat ćete 43 eura mirovine. Ako se ikada vratite ili ne vratite, ha, vratit se nećete, ja vam jamčim. Dalje, imigranti. Pošto smo odlučili da, će, da ćemo se uvlačiti u analni otvor Europske unije, mi ćemo primiti sve imigrante koje možemo. Svi. No selit ćemo to na svukuda. Stanove im grad davat. Terat zapravo naše ljude iz kuća. Kažeš, dođeš tamo i gažeš, marš van. Kaže, izađi tu, treba naseliti jednu poštenu, ne znam, u somalijsku porodicu sa 48. djece i, i tako to, koji neće ništa raditi, nego ćemo mi vuć malo para za njih iz Europske unije. Nima nešto za tamo dat, znaš, a ti jebi ga, snađi se, gradi novu kuću. Znači pošteno, da poštenije ne može biti. Država, država će cvast. Ja vam garantiram i jamčim. Susjedi. Znači, Bosna, Crna Gora, Srbija, Mađare nećemo. Bosna, Crna Gora, Srbija. Momentalno se dovoze bageri betona, ne Bageri nego kamioni betona, mikseri oni šaluje se pravimo ogradu, s te tri države pravimo ogradu 4 metra visoku na nju postavljamo vojnike sa novim papovkama znači nema ulaska nema, nema italijane naravno ćemo ostaviti mađare, slovence, to treba ostaviti slušaj, ti kad čuješ Italija Italija, nema veze što je u toj Italiji narod više gladan nego u, u, u ovim ostalima nema veze to, ali ti kad čuješ Italija, to tako moćno nekako zvuči, 60 i nešto miliona država stanovnika, pazdi to. Sad ćeš ti njima ići tamo šalovat na granicu, ne ide to. Ti kad čuješ Italija, ti njih moraš pustiti, znači to je sinonim za nešto što valja. Jel' tako? Italija, Mađarska, Slovenija, to je put ka zapadu. Ove presijeci, ne možeš ti meni uspoređivati Italija i Bosna. Ti kad čuješ Bosna, daj, brate, mili, nemoj betonski zid, četiri metra visine, nema granica, nema prolaza, ništa. Idite u Sloveniju preko Koreje, ne zanima me. Jednostavno ne me interesiramo. Me. Znači, radite šta hoćete. Šta da vam ja radim? Moja država, moja pravila. Evo tako. Ajmo. Krediti u Hrvatskoj. Znači, krediti u Hrvatskoj će biti pa gotovo nemoguće dići. To će moći eventualno par ljudi, stranaca ili ovi imigranti koji budu dolazili ako steknu uvjete za kredit, pošto njihove kredite manje više i vraća Europska unija, znaš, pošto smo mi njih primili, pa moraš im nešto i dati. Kamate na kredite će biti minimalna. Minimalna znači kamata na neki nenamjenski kredit, nekih 5.000 eura, ti vratiš jedno 60.000 eura. Znači, simbolične kamate, što bi se reklo. 55.000 eura kamata vratiš. Nije to puno. Nije to puno. Jel pošteno? Ali naš narod, naš narod, znači naš, naš lični narod, naš, naš narod, naš narod, jel tako? Oni se neće morat brinuti oko kredita, pošto oni kredite neće moći dobiti. Jednostavno, ne može, ne može. I to je to. Samo dođe tamo u banku i kaže, što si došao? Ajde, kaže van. Fino ga istara van, gotovo. Na kraju će ljudi prestati dolazit Nema smisla, vide, kad ne ide, ne ide. Šta ćeš? Dalje. Da se dotakne malo i ostalih političkih opcija. Znači, vojska i policija je na mojoj strani. Ne vrijedi se više nikom kandidirati. Ostale političke opcije će biti ugašene u najgorim mukama. Jednostavno neće postojati. Ja ću biti alfa i omega glavni zadužen za sve. Zadužen za vaše živote, za živote vaših potomaka, djece on ne kućni ljubimaca, ako budete imali kućne ljubimce, pošto kućne ljubimce treba ih hraniti, jednostavno mene će se pitat za sve. I nakon ovakvog programa, vjerojatno da bi dobio bar, bar 7-8% glasova, ušao u sabor, naguzio vino, podrignio vam se u facu i rekao, živili rođeni moji, Fala za sljedeće četiri godine za 20.000 kuna mjesečno. Šta fali? Pozdra uživajte. Doću i ja na vlast. Nećete još dugo uživati. Aj čao.